Objavljen je javni poziv za dodjelu novčanih sredstava za sufinansiranje troškova liječenja u slučaju malignih oboljenja osoba sa područja grada Lukavac. Sredstva za dodjelu jednokratne pomoći predviđena su budžetom grada Lukavac za ovu godinu sa okvirnim planom budžeta za 2024. i 2025. i odluke o izvršenju budžeta grada Lukavac za ovu godinu, te na osnovu programa utroška sredstava transfera službe za društvene djelatnosti i upravu grada Lukavac za ovu godinu. Da, radi se da u stvari o ponovljenom javnom pozivu, budući da je grad Lukavac već prije par mjeseci raspisao bio jedan javni poziv po kome je bilo obezbeđeno 121.500 konvertibilnih maraka, baš namijenjena za liječenje malignih oboljenja. Međutim, nakon što je komisija pregledala sve pristigle prijave, uočeno je da je ostalo nekih 20.000 neutrošenih sredstava i zbog toga je raspisan ponovno javni poziv, s tim da će prioritet se davati onima ljudima kojim su redoslijedom podnosili prijave. Budući da očekujemo da će možda biti sada više prijava nego što ima sredstava, stoga apelujemo na građane da ne čekaju zadnji dan javnog poziva, nego da što prije prikupe dokumentaciju i predaju u šalter sam. Ono što bih posebno napomenula, što je bio problem prilikom provođenja prvog javnog poziva, jeste da je mnogo aplikanata nije dostavljalo PBA 4 obrazac, nego su dostavljali PBA 1 ili PBA 3. Nažalost, tu komisija nije mogla uvažiti, pa evo sada apelujemo na sve zainteresovane građane koji će aplicirati na ovaj javni poziv da posebno obrate pažnju na taj dio. Javni poziv je otvoren sve do utroška sredstava, ali kažem, komisija će dodjeljivati sredstva onim redoslijedom kako to prijave pristižu. Stoga evo, nemojte dugo čekati, nego priložite svoje prijave na vrijeme. Podnosilac zahtjeva, pored navedenih uslova, ima pravo na jednokratnu novčanu pomoć za plaćanje troškova liječenja najkasnije u roku od 5 godina nakon uspostavljanja dijagnoze, izuzev u slučaju kada je prema medicinskoj dokumentaciji nastupilo trajno oštećenje zdravstvenog stanja. Zahtjev se podnosi putem službe za društvene djelatnosti i upravu odsjeka za opću upravu, poslove prijemne kancelarije i pisarnice radnim danom od 8 do 15.30 ili poštom na adresu grad Lukavac, Trg Slobode BB sa naznakom Služba za društvene djelatnosti i upravu, javni poziv za dodjelu novčanih sredstava za sufinansiranje troškova liječenja u slučaju malignih oboljenja lica s područja grada Lukavac.